Dragi slušatelji Radio Mir Međugorje, lijepo vas pozdravljamo u još jednoj emisiji Susret. Večeras ćemo se susresti s jednim mladim fratrom, jednim mladim Franjevcem koji je časni brat, nije svećenik i krojač je na službi, odnosno sada je na rasporedu u kući molitve u Masnoj Luci. Fra Marko, dobrodošli u emisiju Susret, hvaljen Isusi Marija. Hvala vam na pozivu, na vijek je bio hvala. Fra Marko je zaista mlad, tek nekih koliko, 26? 26, da, neki dan bila. Evo, čestitam onda rođendan ako je to tako blisko. Je, prvi 11. Mene uvijek zezaju na svi svete rođen, pa moraš i ti biti svet. Ja rekao, polako, tek sam počeo živjeti. Tako da, pomalo, Božju pomoć to ide naprijed. Ali svetim se svakako postaje, ne događa se to odjedan put prema tome, samo vi živite. Tako je. Ja uvijek nekako, ono, kad razmišljam o svetosti, uvijek razmišljam o ustrajnosti. I stvarno svaki dan iznova, to uvijek sjećam, u Međugorju kad smo imali doživotne zavjete, fra Miljenko nam je naš tadašnji provincijal rekao, zavjeti se daju svako jutro kad se ustane. I to je stvarno tako, svako jutro čovjek mora odlučiti ponovo biti Boži, biti svet i trudit se koliko god puta pao, a čovjek pada, čak nam u Bibliji stoji na jednom mjestu, pravednik 7 puta dnevno griješi, a kamalo mi koji nismo pravednici. Tako da ono, to je stvarno put jedan koji čovjek na neki način se bori svaki dan sa sobom i sa svijetom i sa nekim osobnim požudama, strastima koji su grešne. Tako da to je ono, korak po korak prema vječnoj domovini. I prema svetosti. Tako je, to je to. I koji će nam to rođendan biti? Baš to je. Ali za sada živimo ovdje gdje jesmo, a živite u zanimljivom prostoru. Evo, iz vaše radne sobe jedan prelijep pogled na ovaj park prirode, na Masnu Luku, na ovu divnu borovu šumu i tako dalje, u ovu Božju prirodu koja je ovdje, čini mi se, posebno lijepa. A vama, koliko ste uspjeli upoznati? Meni je stvarno predivna. Ja uvijek razmišljam o Hercegovini, nekako to uvijek želim povezati s franjevačkim mjestima. I nekako mi uvijek planina, tu sam možda i prvi put osjetio taj Božji poziv i prepoznao Boga u prirodi, nekako mi je to uvijek vežem uz Franjina samotišta, Laverna i Karčere. To mi je uvijek mjesto, kako se i Franjo povlače u prirodu, baš da bi susreo još više, još intenzivnije, produbio odnos s Bogom. Tako i mene ovo nekako mjesto, baš ono, molitve i u prirodi tražit Boga. Meni je to baš ono nešto neopisivo i posebno u ovom predivnom ambijentu, u ovom parku prirode, baš da to bude moja neka Laverna, moja neka gora preobraženja, gdje ću ja baš u intenzivnom odnosu s Bogom kroz molitvu nekako baš posvećivati sebe, svoj život, a tako i na neki mističan način cijeli svijet. To je to mi nešto. Jeste li posjetili ova Franjina mjesta koja ste spomenuli, Lavernoj? Je, više puta. Meni Asis drugi dom, meni Asis nešto posebno i stvarno. Pa evo, fratar sam baš radi Hercegovine i Franjevačke provincije koja je tu, naravno da mi je važna i da sam dio te provincije, ali bez Franje i bez njegovog života ja ne bi bio fratar. Jer Franjo mi je baš ono neka vječna inspiracija, baš mi je to nešto posebno. Franjo mi je neotkriven biser u crkvi koje mi često Franju nekako na pogrešan način shvatimo. Ali evo, 7 godina sam fratar, uvijek to istražujem, razmišljam, čitam i uvijek nešto novo otkrijem. To mi je baš Franje posebno. A gdje ste ga najprije susreli i kako upoznali i upoznavali? Ja sam bio u Frami, evo, 4 godine i ispočetka nisam nešto bio baš aktivan framaš i to mi je bilo i krajem drugog razreda, srednje, Frama Hercegovina organizira kampiranje na Blidinju. 5 dana smo bili tu, spavali u šatorima, fra Josip Vlašić nas je tada vodio i meni je to prvi korak u životu u neku nesigurnost, gdje iz jedne obitelji, uhodanosti, ja sam bio jako sramežljiv, stidljiv, nekomunikativan i ja sam moram ići s nekim ljudima, strancima iz Hercegovine, ja nikog ne znam. Prvo, kako sam ja tu došao s nekim spletom okolnosti, kako je to Bog providio da ja dođem na to kampiranje, meni je to bilo ono, wow. I samo to kampiranje gdje smo mi spavali 4 dana kraj jezera, tamo u šatorima, bez tuširanja, bez pranja, baš ono mi je bilo to nešto. Tada sam prvi put doživio neku Božju blizinu kroz prirodu, kroz šetnju, kroz tu tišinu.
I tada se sjećam se prvi put, ja uvijek što još pa zezam radi toga, prvi put sam njemu tada rekao da onaj osjećam Božji neki poziv, da budem fratar, da, ja tada to nisam mogao definirati sebi, ali na neki intenzivniji odnos s Bogom. Ja sam to tada shvatio kao redovnički poziv, ali trebalo je 2-3 godine da to nekako sazrije, izgradi se u meni i nakon srednje sam odmah istupio Franjevački red i to nekako ono, to je išlo korak po korak i sve bliže i upoznavanju Franje i Boga i danas sam na tom putu. Ja i za sebe i danas reknem da sam početnik i u duhovnosti i u Franjevaštvu i u cijelom tom duhovnom životu. Ali nekako to Bog pomalo vodi i svaki dan nešto novo učiš, svaki dan ponovo padneš i ponovo ustaješ i to je baš ta dinamika duhovnog života koja mene uvijek osvaja. Pravi mladi fratar u habitu, no ipak nećete biti svećenik, nego ćete ostati časni brat. Je li to vaša odluka, zašto to, a ne ići do stupnja svećeništva? Neki dan mi prijatelj jedan pričao kako je prepričavao moj život svojoj ekipi, svojim prijateljima i kao njihov je prvi komentar, zašto je on izabrao biti ništa? Meni je to ono, baš bilo motivacija neka. To bit ništa i to bit nešto skrovit, neki skrovit život voditi, meni je to bilo očaravajuće. Kod Franje prvo i to me na neki način privuklo. Zašto ne biti svećenik, zašto biti samo brat? Baš ta neka skrovitost života gdje ti posvetiš život molitvi, radu i to sve prikaza Bogu kao jednu veliku žrtvu, kao jednu veliku molitvu. Za sve, da za cijeli svijet i za moje osobno spasenje, za sve ljude koje poznajem, ne poznajem, baš ta i to mi je jedan očaravajući tekst koji sam čitao u Franjinim izvorima gdje Franju piše da se ljudi ne obraćaju po nekim poznatim propovjednicima i čuvenim propovjedima, nego po skrovitoj molitvi skrovite braće. Kad sam pročitao taj tekst rekao, to je za mene, to je ono što ja hoću, to je ono što želim, baš ne biti svećenik, nego baš biti samo fratar i nekako baš u toj skrovitosti samostana imati neki svoj posao što će ja raditi. Na jedan način pokušati pridonijeti svojoj provinciji, svojim fratrima, a opet biti tu nekako, možda, malo to možda oholo reći, ali autentični Franjevac. Nekako čuvati tu našu franjevačku karizmu, jer ni Franjo nije bio svećenik. I to mi je nekako bilo ono što me najviše ponukalo da ostanem samo fratar. A ja sam uvijek nešto volio svojim rukama raditi, stvarati i ono, to mi je bilo baš ono, hoću nešto raditi i ja sam prvo mislio da ja nemam poziv jer htio sam biti fratar, ali nisam htio propovijedati, nisam htio ispovijedati, nisam htio raditi ono što sam ja mislio da fratre rade. I kroz razgovor s sadašnjim duhovnim asistentom na Frami, on mi je rekao da postoje ta časna braća. I pričao mi je o našem fra Nikoli Pandžiću koji je bio krojač prije mene. I meni je to baš ono reklo, ja to stvarno želim. Ne znam zašto, ja to ne mogu ljudima objasniti, zašto sam samo ostao fratar, nisam bio svećenik. To je jednostavno, ja to uvijek kažem, to je Božji poziv, ja ga još nisam do kraja shvatio, ali na neki način sam otkrio šta on želi od mene. I to pokušavam živjeti i naravno dođe 100 puta da želiš odustati, želiš nešto drugo, ali opet i dalje ostaješ na tom putu na kojem si krenuo i Bog daje snagu. A može li se dogoditi da recimo nekada u budućnosti zaželite ipak biti svećenik i da krenete na taj put dodatno? Naravno da može, i mene fratri danas neki nagovaraju da budem svećenik. Znači ja bi sad završio sam tu redovničku formaciju koju mi imamo, sad bi samo morao završiti 5 godina teologije koja je uvjet za svećeničko ređenje i da bi me odmah redili. Ja mislim da bi većina naše provincije bila presretna kad bi ja to odlučio, ali ja sam na neki način uvjeren da je ovo ono što Bog želi od mene i ja to stvarno svim srcem živim i radostan sam zbog toga i baš osjećam neku puninu života, da je to što ja trebam dati na neki način ovom svijetu. To je neko moje tiho svjedočanstvo koje ljudi možda najčešće ne shvate i možda na krivi način shvate, ali to je ono što Bog od mene traži i ja to dajem. A kako se dogodilo da ste upravo došli do toga da ste krojač?
Ja sam došao u samostan s idejom, mislim, sa željom da budem brat. Naravno, to je iz početka, svi su mislili, jer puno u nas kandidata do, nije puno, ali uvijek bude poneko da želi biti brat. Ali s vremenom to ljudi ono, vide da je to možda pod navodnike malo teže i ljudi se predomisle i postanu svećenici. Ali ja sam bio toliko tvrdoglav u toj odluci da je na kraju novicijata su s nadom da ću ja upisati teologiju, ja sam i upisao teologiju, položio državnu i sve to provincijal iznestirao, ja sam to uradio. I kad je provincijal na kraju novicijata vidio da ja stvarno želim biti brat, da ne želim studirati, ne želim biti svećenikom, je rekao, ok, ne moraš studirati ako ne želiš. Ja sam se tada ispisao s teologije i on je rekao, trebaš nešto raditi, ili ćeš neki fakultet drugi upisati, ili ćeš neki zanat učiti, nešto evo. I onda smo se mi dogovorili, bilo je prvo kao da idem za arhivara, da idem na studij u Zagreb za arhivara, ali te godine baš u Zagrebu ne bude studija jer nije bilo dovoljno prijavljeni. I onda spletom okolnosti ja sam čuo da jedan zagrebački fratar šije, pa sam rekao idem to proba provincijalno, kao bio oduševljen jer je nama stvarno trebao krojač i oni su već neko vrijeme, ova sestra koja je šila prije mene već je ostarila i oni su tražili koja će im šiti habite. To im je bilo ono, na neki način baš potrebno našoj provinciji. Ajde, ja sam rekao probat ću. Ja dotad nisam šivo, niti sam ništa oko tog znao, niti. Ali evo malo pomalo sam u Zagrebu bio 2,5 mjeseca s tim zagrebačkim fratrom, fra Zdravkom Jakobovićem. On je i danas krojač i s njim sam evo naučio prve korake. Iz početka mi je bilo teško i mislio sam stvarno odustat od toga, ali nekako s vremenom to pošlo i ja se, ono, išlo i ja se zaljubio u to, u taj posao i evo ono, nakon 3 mjeseca mi je provincija kupila sve mašine i sve što mi je trebalo zaraditi i počeo sam i malo pomalo borio se, evo već 5 godina šivam i ne znam, nekako je to postalo dio mene, sad me svi ono prepoznaju potom i to je nekako, i nekako je to možda bio neki skriveni talent koji ja nisam sam otkrio, nego je evo kroz moju braću, kroz mog provincijala Bog progovorio i ono da ja to otkrijem i da počnem raditi. Evo, fratri su, koliko ja čujem, zadovoljni, Bogu hvala, meni je drago što na neki način mogu pomoći svojoj provinciji. Sa 21 godinom ste počeli šivati, što sve šivate? Volio bi ja puno toga šivati. Evo, za sad šivam habite, prsluke, plašteve, ovu redovničku odjeću što mi nosimo i volio bi i nudili su mi da šivam puno toga i muška odijela, sakoe, hlače, misno ruho, ali jednostavno ja toliko imam posla s ovim da ne mogu stići ništa drugo. Pomogne malo jednoj obitelji u Međugorju, prije sam puno više, ali sad evo više nemam vremena misno ruho šivat, ali jednostavno toliko ima narudžbi sa svih strana za habite da nemaš vremena nešto drugo. A imala bi želju još nešto učiti, još nešto, ali evo. Sami i krojite i šivate? Da, sve sam radim. I kako izrađujete krojeve? Je li imate nekakve šablone ili možda baš po mjeri svake osobe za koju šivate? Da, svaki habit se izrađuje po mjeri. Naravno da mi imamo te neke univerzalne krojeve i to su krojevi iz prošlosti koje je naš fra Nikola Pandić, naš stari krojač koji je bio 50 godina provincijski krojač, koji je on jako lijepo izradio. Ja kad sam počeo šivati, s vremenom sam samo neke dorade napravio koje ja mislim da bi bile bolje, ali to su samo neke možda finese da habit bude pod navodnike što savršeniji. Jer čovjek kad nešto radi s ljubavlju želi da to bude što bolje, što ljepše. Tako da sam neke stvari ja dorađivo, ali većina je starih krojeva. Naravno, svaki fratar, konstrukcija tijela je različita, uvijek moraš nešto dodat, ali to s iskustvom čovjek nauči gdje dodat centimetar, gdje oduzeti. To su male možda finese da to izgledaš što ljepše. Gost emisije Susret je fra Marko Galić, mladi časni brat u Franjevačkom redu, dakle Franjevac koji nije svećenik. On je krojač, sam kroji i šiva franjevačke habite, prsluke i ne znam, ogrtače i što se još njima treba. Mlad je, 26 godina i odlučio je po uzoru, kako smo čuli u prvom dijelu razgovora, po uzoru na Svetoga Franju, ne biti svećenik, nego u skrovitosti živjeti franjevaštvo. Što je rekla vaša obitelj? Koga imate u obitelji? Koga ste ostavili kada ste otišli u Franjevce?
Zajedno smo živjeli mama, tata, brat i sestra. U međuvremenu sestra je se udala i dobio sam nećaka. I tek sam sad kad sam otišao prije 7 godina od kuće shvatio koliko je važna obitelj, koliko ona je snaga možda koja pokreće iznutra i koja je to motivacija. Moji su bili ono, naravno kad sam prvi put to rekao, bila je i suza i plača pozorno od mame, ali ja sam nekako vidio da je njima drago i oni su to uvijek svima kažem, oni su to na neki način u meni već prepoznali, pretpostavili da ću ja poći tim putem. To se vidi, jednostavno to se ne može sakriti. Meni je to uvijek slika iz Starog Zavjeta, to hrvanje s Bogom. Kad se jako cijelu noć hrva s Bogom da pobjedi, da osta. I to je stvarno, taj period razmišljanja o redovničkom pozivu, to je stvarno hrvanje. To fizički iscrpi čovjeka. Ta borba s Božijom željom, a tvojim nekim odupiranjem, da to ne bude, jer misliš da to nije za tebe. I to je baš možda, i oni su to možda hrvanje, tu borbu moju vidjeli i prepoznali da je to stvarno Božji neki poziv. I bilo im je drago. I sada, evo, i danas su mi velika podrška i motivacija u životu i osjećaš koliko te ta obiteljska ljubav na neki način gura naprijed, baš da živiš taj svoj neki ideal, možda njima nerazumljiv, možda teško shvatljiv, ali opet vide da sam ja sretan i nas i oni sretni radi mene. Koliko se sada možete često susretati s njima? Pa dok sam bio u formaciji redovničkoj bilo je puno rijeđe. Naprimjer, posle turi smo jako rijetko vidjeli, novcijatu skoro nikako, jednom u 2 mjeseca mogu doći kratko te vidjeti. Danas, evo, kad sam formirani redovnik i dao sam doživotne zavjete, punopravni član zajednice, imamo slobodu, mogu kad god, evo, mogu odem do svoji jednom tjednu, jednom u 2 tjedna, ovisi obaveza u kući i poslova, tako da kad god mogu, drago mi je otići, jer vidim da njima to znači, a i znači i meni. Tek sada možda kad evo, sestra je se udala, brat je na akademiji policijskoj, ja sam, ono, kući su mama i tata, tek sad ono kad se svi skupimo vidiš ti koja je to ljubav, koja je to radost i baš ta snaga obitelji, to je meni baš fascinantno. Obitelj živi gdje? U Širokom Brijegu su moji. Spomenuli smo časni brat, dakle nećete biti svećenik, sada ste spomenuli trajne zavjete. Što to znači? Evo malo možda prigoda da objasnimo što to znači biti časni brat, koji je to stupanj franjevaštva, dakle franjevac ste, zavjetovan, koji sve zavjeti vas vežu? Znači u crkvi postoje na neki način 3 staleža, to je znači laički stalež, klerički stalež i redovnički stalež. Drugi Vatikanski koncil je taj redovnički stalež na neki način svrstao u laički stalež kako bi što više stavio naglasak da je laički stalež posvećeni stalež. Kad danas, ja mislim pravno, nisam baš neki teolog pa ne bi vam znao to dobro objasniti, ali danas kad bi gledali, ja mislim da bi postao taj laički i klerički stalež. Mi više kao redovnici, mi smo negdje između. Na neki način mi smo neka poveznica između kleričkog i laičkog staleža. Naravno, ja kao redovnik da sam punopravni član zajednice i franjevac sam, imam zavjete kao sva ostala braća i svećenici i nesvećenici. Kad je Franjo osnivao red, osnovao je laički red. I među prvom braćom nije bilo puno svećenika. Bilo je, ali i nije bilo to kao danas. Nas je u provinciji danas, ja mislim, 185 fratara, od toga je samo 6 braće. Znači mi smo jako, jako mala manjina. Ali punopravni smo članovi, znači imamo zavjete poslušnosti, čistoće i siromaštva, to su Isusovi evanđeoski savjeti. Kasnije smo mi to pretvorili pravno u zavjete, znači mi polažemo zavjete, evanđeoske zavjete u crkvi, tako da svjedočimo tu na neki način evanđeosku nebesku dimenziju i na jedan mistični način pokušavamo biti slika neba, slika vječne domovine ovdje na svijetu. To nam baš ne ide, ali trudimo se, borimo se i baš ti zavjeti i služe da na jedan možda način žrtvujemo, pod navodnike, žrtvujemo cijeli svoj život u službu evanđelja, u službu vječne domovine.
Ova vaša služba u kapelaniji Polja u Masnoj Luci je isto redovnički raspored kao što ga imaju i svi Franjevci, jel tako? Tako je, tako je. Ja sam isto dobio taj redovnički dekret. To isto bilo malo onako naglo, ali cijeli naš život je, ti polažeš poslušnost provincijalu, biskupu, crkvi i onda polažeš sve te svoje želje u njegove ruke. Evo, ja sam bio 3 godine u Mostaru, u samostanu našem, i bilo mi stvarno jako lijepo, ali evo, ovdje je fra Josip tražio brata jer nije mogao jednostavno sam sve te stvari oko kuće, molitve koja je na novo pokrenuta, nije mogao sam rad, pa je tražio brata jednog da mu sve to pomogne. Pa evo, provincijal poslao mene i ja sam stvarno radostan što sam došao ovdje, jer baš mi je nekako to, onaj što sam rekao na početku, ovaj prostor me uvijek asocira na ta franjevačka samotišta koja ja jako, jako volim i cijenim. I koliko god ta samoća bila teška i bila nekad zahtjevna, vidim da je to jedno povlašteno mjesto susreta s Gospodinom. I meni je evo sad i ova služba ovdje u kapelaniji ili je proroka u Masnoj Luci, ja mislim, ja se trudim da bude jedno povlašteno mjesto gdje ću ja možda na još intenzivniji način biti neka poveznica između neba i zemlje. Koja su vam zaduženja, obveze, što radite ovdje? Nakon Mostara i nakon velikog samostana gdje nas je bilo 24, ovdje više se osjeća ta neka obiteljska atmosfera. Nas ovdje 3 fratara i puno više imaš ti neki jednostavni kućni zaduženja, od pomaganja u kući, od čišćenja kuće, od, naravno, uz to što sam krojač, uz to što i dalje nastavljam šivat habite, puno imamo ti kućnih obaveza u toj našoj novoj kući molitve, gdje primamo grupe za duhovne obnove, duhovne vježbe. Tako da tamo imamo jako lijep prostor i jako lijepu priliku druženja s ljudima, upoznavanja ljudi, zajedničkog nekog duhovnog hoda. Tako da tamo ima puno isto ti praktični kućni stvari koje moramo raditi, od, ne znam, grijanja i održavanja kuće, pa i pomaganja u čišćenju, pomaganja u kuhinji kad treba. Te neke male sitnice možda koje niko ne vidi, a kad se ne bi uradile, vidjeli bi. Kakav je kućni red ovdje kada imate svete mise? Kako je naš fra Petar jako star, onda dok ja nisam došao, fra Josip je sve imao časoslove, molio sam, i pošto je Petar jako slabo vidi. Sad kad sam došao, Josip i ja trudimo se održavati taj molitveni život. U 7 mi već imamo jutarnju molitvu, u 7:30 je misa, koja je naravno otvorena kao javna misa, zajednička misa, može doći bilo ko, bude u našoj maloj kapelici. Pošto u kapelani nema puno stalnih stanovnika, većinom ljudi dolaze tu samo vikendom, tako da misa bude većinom samo mi iz kuće i još tko nekad neko dođe. A nedjeljom imamo misu 10 sati, koja bude baš posvećena, puno ljudi dođe na misu, tako da ono, bude to jedna lijepa prilika za susret s ljudima. I naravno u ljetnom razdoblju barzonji bude u 12, ali to je samo od 5. do 11. mjeseca kad je malo ljepše vrijeme. Gost emisije Susret fra Marko Galić, časni brat na službi zadnjih nekoliko tjedana u kapelaniji Svetoga Ilije Proroka u Masnoj Luci, kapelanija Polja. Dakle, na 1200 i koji još metar nadmorske visine u jednoj lijepoj prirodi Božjoj, kako je na početku razgovora istaknuo, nekako tu je jednostavnije živjeti franjevački duh. A možete nam malo pričati o tome, da upoznamo malo i mi bolje i više Svetoga Franju, što je najvažnije iz njegovoga života. I evo, kada snimamo ovaj razgovor, crkva slavi posebno franjevački svjetovni red i uopće Franjevci, svetu Elizabetu Ugarsku, pa evo malo o tom franjevačkom duhu. Za mene Franjo je jedna velika tajna i nekako često, posebno iz početka, krivo sam shvaćao njegov duh. Ali s vremenom, kad čovjek malo počne čitati, razmišljati o Franji, počinješ shvaćati koji je on bio vizionar, koji je on bio čovjek prije nekako svog vremena. I baš mi je ono, Franjo je jedan veliki misterij koji mi fratri nismo još upoznali. A naravno, ako ga mi ne poznajemo, ne možemo ni druge na neki način ni privući Franji i da se ljudi zaljube u Franju. Franjo mene najviše oduševljava tom svojom jednostavnošću.
tako velik čovjek, tako vizionar, tri osnovao reda u crkvi, pokrenuo jednu veliku, veliku obnovu katoličkoj crkvi koja je u srednjem vijeku na neki način bila u krizi i pošla jednim, možda, usudim se reći, krivim putem. I Franjo je tu stvarno bio ono što je papa i sanjao kad je Franjo došao da mu papa potvrdi pravilo. Papa Honor je sanjao da se crkva Svetog Laterana ruši i da dolazi jedan skroman čovjek u smijenjem habitu koji podupire tu crkvu da se ona ne sruši. I to je stvarno Franjo bio. Franjo je stvarno unio jedan novi duh, u evanđeoski duh u katoličkoj crkvi koja se možda s vremenom u svemu tome u svijetu izgubila. Izgubila je svoju onu autentičnost i ja se trudim i ja se nadam da mi fratri, mi Franjevci uvijek trebamo baš unositi taj evanđeoski duh u crkvu koja se nekad izgubi. Naravno, i mi sami se često izgubimo u svemu tome, ali opet uvijek, to je Franjo uvijek ponavljao, vraćanje na izvore. Jer je na izvoru voda najčišća, na izvoru je voda na neki način zdravija. Tako da je Franjo uvijek onaj, meni ono nekako uvijek neka provokacija za radikalno življenje evanđelja. Baš ono, kad upoznate Franju, ona shvatite kako vas ona je zanimljiv svet, pobožan način provocira. Baš provocira da ne ostanete onaki kakvi jeste, nego da uvijek, svaki dan mijenjate sebe, radite na sebi, stvarate jedan ljepši i bolji svijet. Naravno, mi ćemo stvoriti bolji svijet samo ako počnemo raditi na sebi i ako počnemo od sebe. To je ono, ja volim ovako malo ono, psihologiju i oni uvijek govore, ne možete promijeniti druge, možete samo promijeniti svoj pogled na čovjeka i svoju percepciju čovjeka. I to je ono što je meni u Franje bilo. Franjo je ljubio druge i kroz tu ljubav on je druge mijenjao. Znači on nije htio radikalno promijeniti druge, on je samo htio promijeniti sebe. A naravno, mijenjajući sebe, ljubeći sebe, ljubeći Krista, automatski mi ljubimo druge. To je ono, ta novost Franjina. I meni ono slavernom što ja uvijek povezujem, ta Božja ljubav. Srednjovjekovna duhovnost, ja sam joj studirao taj studij duhovnosti, Franjo uvodi jednu radikalnu promjenu. Do Franje u duhovnost se smatralo kako upoznavanje i susret s Bogom dolazi kroz trpljenje. A Franjo na Laverni otkriva jednu mističnu dimenziju Boga gdje se jedino do Boga može doći kroz ljubav. Ljubeći Boga, ljubeći bližnje i ljubeći sebe. Ja o Franji ne mogu kratko govoriti jer je Franjo za mene stvarno jedna velika ljubav i stalno nekako no, i razmišljam o tom i čitam o Franji i ja bi mogao pričati tjedan dana o Franji, sve te njegove zgode i to ima previše stvari da ga mi svrstamo u zaštitnika ekologije, u ljubitelja prirode. Franjo je puno više. Franjo je jedan veliki mistik, jedan veliki bogotražitelj kroz molitvu i mi često Franju umanjimo tim njegovim nekim sporednim stvarima. Franjo je volio prirodu, ali pitanje je zašto je Franjo volio prirodu, jer je u svakom stvorenju prepoznavao Boga. I danas često ljudi govore Franjo ekolog, Franjo ljubitelj prirode, a mi zaboravimo na onog tvorca. Mi gledamo stvorenja i divimo se stvorenjima, a ne gledamo stvoritelja. I to je ono što je Franjo htio uvijek, upirat pogled na stvoritelja. Meni je predivno jedna slika, jedan mozaik u našoj Franjevačkoj crkvi u Mostaru gdje je umjetnik Marko Rupnik probao oslikat Grečo. Znači Grečo je jedno mjesto gdje je Franjo 1223. napravio prve žive jaslice i na tom mozaiku stoji Franjo, s lijevom rukom pokazuje na prazne jasle, a druga mu je ruka, desna ruka na srcu, govoreći jasle su prazne zato što se Isus mora roditi u našim srcima. I meni je to nekako Franjo, ono, baš on je to utjelovio, znači da se Božja ljubav, Bog u meni utjelovi. Da ja na neki način postajem slika Božje ljubavi. I onda naravno da će ja promijeniti svijet i ljude oko sebe. Kad Bog preko mene počne ljubiti svijet. Kad se ja cijelim svojim bićem probam odgovoriti na tu Božju ljubav. To je Franjina veličina, to je ta misterij ljubavi što je u Franji tako se očitovao, a mi to možda
to najvažnije Franjino često zanemarimo. Ne smijem vam uzeti puno vremena s obzirom da znam za vaše obveze koje su već tu, već slijede. Pa evo, još završne riječi, iako bih možda imala još dosta pitanja u ovoj prirodi Božjoj, gdje se možda u samoći i tišini još više može Gospodina susresti, ali evo, vaše zaključne riječi. Prije svega želio bih s vama podijeliti možda svoju tu neku ljubav, a to je ljubav prema Franji i prema Isusu. I odvažio bih se i pozvao vas da i vi pođete na put traženja, put koji je stvarno često trnovit i jako težak, ali to je put gdje dobivamo ovaj najljepši cilj ako dođemo do vrha. Evo sad smo na planini, uvijek pričamo o nekim usponima, strmim stazama, ali to je stvarno taj put Isusa Krista i put kršćanstva nije lak. I to je put za hrabre. I stvarno ko se usudi, pođe na to putovanje, na to traženje Boga i Franje, neće se pokajati. Stvarno će pronaći jedan unutarnji mir, jednu neobičnu, jednu neopisivu radost života, gdje život dobiva svoj smisao. Evo ja sad studiram tu edukaciju iz logoterapije koja se uvijek vraća na taj smisao. Kad mi u životu imamo smisao, u životu sve postaje lakše. Jer taj smisao daje nam snagu da idemo naprijed, da se borimo, da radimo, da prihvaćamo sve ono što nam život donese. Za običnog slušatelja vjernika koji ovo sluša, koji bi bili prvi koraci na tom putu bogotraženja? Svako od nas ima svoj put. Predavao sam poslanicima jedno vrijeme duhovnosti, uvijek su me pitali kako moliti. Ne znam. Svako od nas ima različit molitveni život, ali svi imamo oči uprete u jedan cilj, to je križ. Na početku duhovnog puta sam uvijek molio, Bože daj da se zaljubim u tebe, da shvatim koliko me ti voliš i da sam ja, ona najveća istina o meni, da sam ja ljubljeno Božje dijete, da sam stvoren iz ljubavi, da nisam došao na svijet slučajno, nego da sam stvoren baš iz ljubavi. I kad čovjek počne vjerovati u tu ljubav, sve nekako postaje lakše, sve dolazi na svoje mjesto i nekako mi je baš ono sad prvi korak u duhovnom životu uvijek to idem probat otkrit, probat shvatit, iako je to teško shvatit koliko me Bog ljubi. I baš u toj ljubavi uživat, prepustit se, to je možda najveći oblik molitve, je ta uživanje u Božjoj prisutnosti. Bog je prisutan, idem i ja biti prisutan, uživat s njim u tom društvu. Bez nekad puno riječi, nego samo jednostavno biti u tvojoj prisutnosti. I to je možda nekad najteže. Želimo vam trajnu Božju prisutnost i ljubav. Hvala vam za razgovor. I ja vama isto želim tako, Bogu hvala. S nama je bio fra Marko Galić, časni brat u Hercegovačkoj Franjevačkoj provinciji, trenutačno na službi u Masnoj Luci u kapelaniji svetoga Ilije proroka u Poljima, gdje postoji i kuća molitve, dom molitve, a on je ondje u miru ne samo Franjen brat u molitvi, nego i krojač na korist velikoj redovničkoj zajednici i šire. I bila bi to još jedna emisija Susret u kojoj je s vama bila Višnja Spajić. Do slušanja.